Hrvatski radio, obrazovni program. Četvrtkom. Peti je prosinca 1944. godine. Nakon 45 minuta duge topničke vatre, drugi ukrajinski front Crvene armije, kojim zapovjeda maršal Rodion Malinovski, krenuo je u napad na Budimpeštu. Napad je predvodila 7. gardijska armija. Tjedan dana ona se probijala kroz težak teren ispresjecan kanalima i jarcima, kako bi sa sjevera okružila glavni grad Mađarske. Za to vrijeme treći ukrajinski front pod zapovjedništvom maršala Fjodora Tolbuhina probio se kroz njemačke položaje južno od jezera Balaton. 20. kolovoza Crvena armija krenula je u dva smjera u napad na jugu istočnog fronta. Tri dana kasnije nova je vlada preuzela vlast u Rumunjskoj, vjernom njemačkom savezniku koji je dao na stotine tisuća vojnika za rat na istočnom frontu. Nova rumunjska vlada prekinula je neprijateljstvo sa Sovjetskim savezom i 25. kolovoza objavila rat nacističkoj Njemačkoj. Taj obrat omogućio Crvenoj armiji napad u tri pravca. Jedan prema Bugarskoj, još jednom savezniku nacističke Njemačke, drugi prema dolini Dunava i Jugoslaviji i treći prema Karpatima i Transilvaniji. 20. listopada snage Crvene armije pomogle su snagama Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije i partizanskih odreda da oslobode Beograd. To je otvorilo put Crvenoj armiji prema Mađarskoj ravnici. 4. studenog snage Crvene armije došle su nadomak Budimpešte. Mađarska je bila još jedna saveznica nacističke Njemačke koja je dala na stotine tisuća vojnika za napad na Sovjetski savez. 19. ožujka 1944. u strahu da će se u Mađarskoj dogoditi prevrat kojim bi na vlast došla vlada sklona miru sa Sovjetskim savezom, nacistička Njemačka okupirala je Mađarsku i na vlast dovela radikalnu pronacističku vladu. Kada se dogodio prevrat u Rumunjskoj, admiral i regent Mikloš Horti imenovao je novu vladu i s Moskvom sklopio privremeno primirje. Njemačka je tada reagirala Hortijevom otmicom i postavljanjem još radikalnije pronacističke vlade. Do tada se Crvena armija probila do Budimpešte. Početkom prosinca počeo je njezin napad na glavni grad Mađarske. Do kraja prosinca Crvena armija probila se do Budimpešte. Sjeverno od nje prešla je čehoslovačko-mađarsku granicu, ušla u područje Slovačke i krenula prema Bratislavi. Južno od Budimpešte Tolbuhinov treći ukrajinski front probio se do Estergoma. 26. prosinca snage 2. i 3. ukrajinskog fronta sastale su se zapadno od Budimpešte i okružile glavni grad Mađarske. Nacistički vođa Adolf Hitler odlučio je zadržati Budimpeštu pod svaku cijenu. John Erickson u knjizi Put prema Berlinu piše: Budim na zapadnoj obali Dunava bio je prirodna tvrđava. Njime je gospodarilo brdo Gellerthed, koje se obrušavalo u Dunav i bilo poput sača izdubljeno podzemnim pećinama, prolazima i kazamatima uklesanima u stijenu. Dalje na sjeveru bilo je još jedno brdo, brdo Palače, koje je bilo jednako minirano i ispresjecano tunelima. Ta dva brda Budima bila su zaštićena samim budimskim brdima. Na istoku, na drugoj strani Dunava i u dolini nad kojom su dominirala budimska brda, ležala je Pešta s nekoliko svojih industrijskih predgrađa. Ujpešt, Peštujhel, Konbanja, Kišpešt i Erzsebetfalva, svako sa svojim čvrstim, masivnim građevinama i nizom javnih zgrada koje su se mogle brzo pretvoriti u jake urbane tvrđave. C.
Crvena armija procjenjivala da je u Budimpešti oko nje ostalo opkoljeno oko 188 tisuća njemačkih vojnika, sve u svemu 12 njemačkih divizija. U samom gradu bile su tri SS divizije, jedna pancer divizija Wehrmachta, kao i nešto mađarskih jedinica. 29. prosinca iz Vučnika, dovezenih na prednje položaje Crvene armije, na njemačkom i mađarskom pročitani su uvjeti za kapitulaciju. Dva satnika Crvene armije, jedan od njih bio je podrijetlom Mađar, poslana su kao predstavnici drugog i trećeg ukrajinskog fronta, kako bi njemačkom garnizonu u Budimpešti uručili uvjete predaje. Na putu je satnika Steinmetza, Mađara i njegovog pratitelja raznijela mina. Satnik Ostapenko i njegova dva pratitelja uspjela su doći do njemačkog stožera, gdje je odbijena njihova želja da pročitaju uvjete predaje. Na povratku njemački vojnici pucali su satniku u leđa i ubili ga. Dva njegova pratitelja uspjela su pobjeći. 1. siječnja u 22 sata i 30 minuta njemačke snage, ojačane 4. SS Panzer korpusom, dovedenim iz grupe Armija Centar, pokušali su probiti opsadu Budimpešte. U tom prvom tjednu 1945. Malinovski je dao zapovjed da se napadne Pešta. John Erickson piše. Od tog trenutka prsten oko grada zatezao se grubom silom. Streljačke divizije određene su za napad na sektore široke od 400 do 800 metara, pukovnije su se borile na sektorima od 150 do 300 metara. Bokovi su bili posebno ranjeni i posebne rezerve odigrale su vitalnu ulogu u operacijama čišćenja. Zapovjednici pukovnija držali su u spremnosti satniju strojničara, inženjerski i izviđački odred kako bi osigurali podrume i krovove i pokrili vatrom neposrednu pozadinu isturenih odreda. Korpusno i divizijsko topništvo gađalo je udaljene ciljeve, ali ostatak topova, često skriven u nižim katovima zgrada, ponekad i na krovovima, korišten je kako bi se otvarala izravna vatra. Teški topovi od 132, 152 i 203 mm korišteni su kada je trebalo barikade ili uporišne točke raznijeti vatrom. Ali u Budimu, s njegovim uskim vijugalim ulicama i čvrstim građevinama velikih kuća ili vila, teško se moglo razviti topništvo. Za Budimpeštu razvile su se ogorčene borbe. Njemačke trupe, ojačane elitnim SS divizijama, pokušale su se probiti do grada i razbiti opsadu. Dva ukrajinska fronta Crvene armije u isto vrijeme odbijale su te napade i nastojali se probiti u grad. Posvuda je odjekivala vatra teškog topništva, sovjetski zrakoplovi bombardirali su Budimpeštu i napadali kolone njemačkog oklopa. Budimpešta je pretvorena u golemu utvrdu, između javnih zgrada i stambenih blokova pretvorenih u tvrđave i povezanih podzemnim putevima, kretale su se pokretne njemačke jedinice sastavljene od tenkova, samohodnih topova i oklopnih transportera kako bi udarale na sovjetske jurišne odrede. John Erickson piše. Nakon 11. siječnja 1945. pojačale su se borbe za Peštu. Zimski dani donijeli su magle, dodatno zgušnjene snijegom i ruševnim kućama i ulicama. Sovjetski jurišni odredi nisu mogli napredovati po ulicama koje su pod vatrom držali njemački topovi. Umjesto toga dolazili su do svojih ciljeva kroz rupe koje su otvarane u zidovima ili koristeći se manje izloženim dijelovima grada. Ako rupe nisu postojale, teški su topovi razvaljivali prolaze za pješaštvo ili inženjerce. U tvornici keramike njemačke trupe organizirale su kružnu obranu, koristeći se prozorima kao strojničkim gnjezdima i prisiljavajući sovjetsko pješaštvo da na juriš zauzme zgradu. Prvo su se probili u porušenu unutrašnjost, a onda su trupe izvana pucale u Njemce koji su pokušali pobjeći kroz prozore. U susjednoj tekstilnoj tvornici većina je njemačkog garnizona zbrisana. Njemački tenkovi pokušali su odbiti sovjetske jurišne jedinice na komadima otvorenog prostora, u parkovima i vrtovima, ali s gubitkom tvornica, teško bombardiranim iz zraka, drastično je ponestajalo granata. Gorivo je brzo trošeno, to je njemačke tenkove učinilo nepokretnima i oni su zadnje granate morali ispaliti kao nepokretni topovi. Njemačke trupe su od hipodroma pokušale učiniti pistu na koju su slijetali Junkersi 52 sa streljivom, koji su onda odvozili ranjenike.
12. siječnja sovjetsko pješaštvo probilo se do hipodroma. Nakon 5 dana uzastopnih borbi, skoro je cijela Pešta bila u sovjetskim rukama. Njemačke trupe pokušale su doći do obale Dunava i prijeći preko njega, ali tamo su ih čekali sovjetski vojnici koji su se kanalizacijom probili do rijeke. 18. siječnja predale su se njemačke trupe u Pešti. Maršal Malinovski procijenio je da su njemačke oružane snage u Pešti izgubile više od 35.000 vojnika. Zarobljeno ih je 62.000. U Pešti su Wehrmacht i SS ostali bez 300 dragocjenih tenkova. Sovjetski gubici bili su također teški. 3 korpusa 6. gardijske tenkovske armije imala su ukupno 72 tenka. Streljačke divizije 7. gardijske armije spale su na 4000 ljudi. U nekim su korpusima divizije spale na 1000 za borbu sposobnih vojnika. A još je trebalo zauzeti Budim. Bitke oko Budimpešte još uvijek su bjesnile. Sovjetsko vrhovno zapovjedništvo Stavka dala je Malinovskom pojačanja i izričitu naredbu da u veljači Budim mora biti zauzet. Ujutro 5. veljače počeo je napad 2. ukrajinskog fronta na Budim. John Erickson piše. 4 su dana trajale teške borbe u Budimu za zauzimanje brda Šaškeć, groblja na Nemetvolđu i za područje oko južne postaje. Kada su sovjetske trupe zauzele brdo Šaškeć, sljedeći je borbeni korak bio zauzimanje brda Gelertheđ i onda brda Palače. U tom su području uske ulice učinile nemogućim upotrebu teškog topništva. Ali drugdje su se koristili teški topovi kako bi nekad i iz blizine od 150 metara raznijeli betonske i željezne barikade podignute kako bi se zaustavio ruski prodor. Do 11. veljače više od 100 zgrada palo u sovjetske ruke zajedno s 25.000 zarobljenika. Mađari su se sada odvojili od Njemaca dok su Rusi doslovce probijali put prema brdima koja su također imala i mrežu pećina. Ostatak njemačkog garnizona vodio je zadnje, očajničke borbe kako bi se probio iz Budima dok se obruč stezao. Njemački zapovjednik Pfeffer Wildenbruch krenuo je kanalizacijom samo da bi iz nje izašao usred sovjetskih trupa. Tijekom noći 16. veljače nekih 16.000 njemačkih trupa pokušalo se probiti prema sjeverozapadu. Prosjekli su put kroz sovjetsku 180. diviziju i pobjegli, ili se tako samo činilo, po dolini Lipotmece. Za 48 sati ta je sila okružena u području Ferbala i izbrisana skoro do zadnjeg čovjeka. U Budimu organizirani otpor prestao je ujutro 13. veljače. Crvena armija zarobila je 30.000 vojnika. U razdoblju od 27. kolovoza do 14. veljače sovjetski račun iznosio je 50.000 poginulih neprijateljskih vojnika, Nijemaca i Mađara i 138.000 zarobljenika. Bitka za Budimpeštu bila je okrutna i odnijela je na desetine tisuća vojnika i civila. Veliki dio grada bio je u ruševinama. Hitler nije htio odustati od Mađarske. 16. prosinca 1944. na zapadu Europe počela je zadnja velika njemačka ofanziva. Sredinom Njemačke ona je okončana i ono što je ostalo od elitnih trupa određenih za pokušaj proboja kroz položaje zapadnih saveznika, prije svega 6. pancer armija, nije poslano na Rajnu ili na Odru zapadne istočne granice Rajha. Početkom 1945. Hitler je te snage poslao u Mađarsku kako bi zaštitio ono malo naftnih polja koje je još držala njegova vojska. Od 18 pancer divizija raspoređenih na istoku, 7 je bilo u Mađarskoj, 4 u istočnoj Pruskoj, 2 u Kurlandiji i 5 je štitilo prilaze Berlinu. Uoči početka najžešćih bitaka za Budimpeštu, načelnik stožera njemačke kopnene vojske general Heinz Guderian i general Reinhard Gehlen, načelnik vojne obavještajne službe za istok, pokušali su Hitlera uvjeriti da se sprema velika sovjetska ofanziva prema Berlinu. Hitler je Gehlenove procjene sovjetskih snaga i namjera nazvao potpuno idiotskim. 12. siječnja 1945. pokazalo se da su te procjene daleko od idiotskih. Crvena armija krenula je u nalet prema Berlinu. Govori dr. Robert Barić s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Novi napad, dakle, pokreće se ta operacija Intersburg-Königsberg 13. siječnja 1945. godine, paralelno sa operacijom Wisla-Odra, i sada je treći bjeloruski front, dakle, general Černjakovski, napredovao takozvanim koridorom Intersburg prema tom gradu, ali tu je bila jako
dobro organizirana njemačka obrana. Ona je usporila sovjetski napad, te je Intersburg zauzet tek 22. siječnja, a sporo napredovanje 3. Bjeloruskog fronta potaknulo je stavku da Rokosovskom upravo da zapovjed direktivu broj 21 koji sad usmjerava njegovo napredovanje prema Baltiku i dakle Rokosovski više neće napredovati prema zapadu i osiguravati bog Žukovlje snaga, što smo vidjeli koje posljedice imalo. Postrojbe 3. Bjeloruskog fronta bile su uspješne. Do 27. siječnja napreduju 120 km prema Kenigsbergu, zauzimaju polotok Samland i time sad prekidaju ključnu komunikaciju između Kenigsberga i Pilaua, današnjeg Baltiska. Sada general Hosbach vidi da se 4. njemačka armija, ako želi preživjeti, mora se povući sa obrambenih položaja kod grada Lutzen. Time bi se ugrozio i desni bok snaga generala Rokosovskog, međutim Hitler odbija tu ideju i njega smjenjuje. Ali, upravo tada, kada je izgledalo za sovjetsku stranu da će sve biti jako dobro, počinju problemi. Sada, povukavši se iz najvećeg dijela istočne Pruske, njemačke snage su se ukopale u obalnim gradovima, u kojima se nalaze stotine tisuća izbjeglica. Dolazak dvije njemačke divizije koje se zmemela povukle u Pilau omogućuje njemačkoj strani sredinom veljače ponovnu kontrolu komunikacije Pilau-Kenigsberg, kroz koje je evakuirano 100.000 izbjeglica. Ipak, u međuvremenu, dio postrojbi njemačke 4. armije, oračan dijelom snaga 2. armije, to je bilo ukupno 15 divizija, organiziran jugozapadno od Kenigsberga, dakle organiziran je novi obrambeni perimetar sa gradom Heligenbeil u njegovom centru. I sada stavka zapovijeda generalu Černjakovskom da između 20. i 25. veljače eliminira ove njemačke snage. Jedinice Crvene armije ušle su u područje Jugoslavije krajem rujna 1944. godine. Njihov je ulazak dogovoren na sastanku Staljina i Josipa Broza Tita, vrhovnog zapovjednika Narodnooslobodilačke vojske partizanskih odreda Jugoslavije. U Jugoslaviji jedinice 2. i 3. ukrajinskog fronta sudjelovale su u operaciji oslobađanja Beograda, te u bitkama u Banatu, Bačkoj i Baranji, te u prodoru Srijemskog fronta. Nakon toga te jedinice Crvene armije izašle su s teritorije Jugoslavije i nastavile ratovanje u Mađarskoj. Taj kratkotrajni boravak Crvene armije izazvao je prvi u nizu sukoba između jugoslavenskog i sovjetskog rukovodstva. Povod za sukob bilo je ponašanje dijela vojnika Crvene armije. Dogodili su se brojni slučajevi pljačke, silovanja i ubojstava. Kasnije su jugoslavenske vlasti pobrojale 1219 silovanja, od toga njih 111 ubojstvom, kao i 1204 slučaja pljačke s povredama. Tito je o tome obavijestio šefa sovjetske vojne misije u Beogradu, Kornjeva. On je ljutito reagirao. Godine 1945. u posjetu Sovjetskom savezu došla je jugoslavenska delegacija u kojoj je bio i Milovan Đilas, jedan od najvažnijih ljudi komunističke partije Jugoslavije. Staljin je Đilasa pitao kakvi su to nesporazumi oko Crvene armije. Đilas, tada još pravovjerni komunist, odgovorio mu je da mu nije namjera vrijeđati Crvenu armiju, ali je htio ukazati na nepravilnosti nekih njezinih pripadnika. Što je Staljin odgovorio, donosi Milovan Đilas u svojim razgovorima sa Staljinom. Staljin upada. Da, vi ste, razumije se, čitali Dostojevskog. Jeste li vidjeli koliko je složena stvar ljudska duša, čovjekova psiha? Pa zamislite čovjeka koji se bori od Staljingrada do Beograda, tisuće kilometara kroz vlastitu opustošenu zemlju, kroz pogibije drugova i najrođenijih. Kako takav čovjek može reagirati normalno? I čega strašnog ima u tome da se našali sa ženskom poslije takvih strahota? Vi ste Crvenu armiju zamišljali idealno. Nije idealna, niti to može biti, čak i da u njoj nije određeni postotak kriminalaca. Mi smo otvorili kaznionice i strpali sve u vojsku. Bio je ovdje zanimljiv slučaj. Bojnik zrakoplovac pošalio se sa ženskom, a našao se vitez, inženjer, da ovu zaštiti. Bojnik potegne pištolj. Eh, ti pozadinska krtico. I ubije viteza, inženjera. Osude bojnika na smrt. Ali predmet nekako dođe do mene, ja se zainteresiram i na to imam pravo kao vrhovni zapovjednik u ratu, oslobodim bojnika i pošaljem ga na front. Sada je jedan od heroja. Ratnike treba razumjeti. Crvena armija nije idealna. Važno je da ona tuče Njemce, a tuče i dobro, a drugo je sporedno.
Đilas dalje piše da je na povratku u Beograd saznao za puno gore slučajeve zločina koji su počinili pripadnici Crvene armije. Oni su se dogodili kada je Crvena armija došla na njemački teritorij, prije svega u napadu na istočnu Prusku. Vasilij Grossman, jedan od najznačajnijih sovjetskih pisaca 20. stoljeća, kao dopisnik pratio je Crvenu armiju u naletu na Njemačku. Svoje kćeri Grossman će nakon rata reći da se Crvena armija promijenila na gore kada je prešla preko granice Sovjetskog saveza. U dijelu Pisac u ratu, zbirci dnevničkih zapisa, izvještaja i članaka, Grossman je o događajima u istočnoj Pruskoj zapisao i ovo. Užas u očima žena i djevojaka u uredu zapovjednika grada. Skupina francuskih ratnih zarobljenika žali se da su im neki vojnici Crvene armije oteli satove i dali im jednu rublju za svaki od njih. Njemačka žena odjevena u crno, s mrtvim usnama, govori jedva čujnim, hrapavim glasom. Dovela je sa sobom maloljetnu djevojku s crnim, ljubičastim masnicama na vratu i licu, natečenim okom i strašnim masnicama na rukama. Tu je djevojku silovao vojnik iz satnije veze stožera armije. On je također ovdje, ružičastih obraza, debelog lica, pospan. Zapovjednik ga ispituje bez puno entuzijazma. Strašne se stvari događaju njemačkim ženama. Obrazovani Nijemac, čija je supruga primila nove posjetitelje, vojnike Crvene armije, objašnjava ekspresivnim gestama i na lošem ruskom da su nju danas silovala desetorica. Dama je prisutna. Ženski krici mogu se čuti kroz otvorene prozore. Odgovornost za ovakvo ponašanje Crvene armije snosi i sovjetska propaganda. Ona je godinama najavljivala da će doći vrijeme za osvetu. Ulaskom u Njemačku došlo je vrijeme za tu osvetu. Ali zločini su se događali u Jugoslaviji, Mađarskoj, Poljskoj. U brojnim slučajevima nakon završetka borbi zbog alkohola i pljačke u Crvenoj armiji došlo do potpunog sloma discipline. Anthony Beaver u svojoj povijesti Bitke za Berlin navodi slučaj zapovjednika Crvene armije koji je morao ubiti poručnika koji je postrojavao vojnike kako bi silovali jednu ženu. A sve se to događalo usred borbi koje su bile među najžešćima u Drugom svjetskom ratu. General Černjakovski, jedan od najmlađih generala Crvene armije, imao je samo 39 godina, ali vrlo sposoban, jednostavno 16. veljače pogiba i mora ga se zamijeniti. Dolazi maršal Vasiljevski koji preuzima zapovjedništvo nad Trećim Bjeloruskim frontom. Vasiljevski naravno nije bio nesposoban, ali to je promjena zapovijedanja i sad se vidi da su snage bile iscrpljene i on je morao skoro 3 tjedna stati sa napredovanjem da bi pregrupirao snage Trećeg Bjeloruskog fronta. I onda će tek započeti sa završnim operacijama uništenja njemačkih snaga u području Königsberga. Prva faza ofenziva bila je 12. do 29. ožujka, kada je ova novi njemački obrambeni perimetar konačno likvidiran. A u drugoj fazi od 6. do 9. travnja sad je zauzet i Königsberg. Napad je bio žestok. U topničkom bombardiranju korištene su opsadne haubice kalibra 305 mm, a grad je bombardiralo i 2500 zrakoplova. Zarobljeno je 90.000 vojnika, a njemački zapovjednik general Otto Lasch, usprkos tome što je praktično u nemogućim uvjetima držao 2,5 mjeseca grad, je doslovno bio osuđen na smrt vješanjem kad je pobjesnili Hitler saznao što se dogodilo. Srećom njegovom ta zapovjed nije izvršena i general Lasch je preživio rat. I sad je započela zapravo ona završna treća faza u istočnoj Prusiji od 13. do 25. travnja. To je Samlanska operacija gdje su njemačke snage koje su jednostavno potisnuti polutok Samland, 9 divizija, opkoljeno i uništeno. Koliki su civilni gubici bili za osvajanja istočne Prusije, o tome nema točnih podataka, međutim bili su ogromni. Procjenjuje se da je ubijeno barem 300.000 civila, a koliko je to bilo demografsko pustošenje pokazuju podaci da je prema podacima iz 1940. godine na tom području živjelo 2.200.000 stanovnika, a u svibnju 1945. svedeno je 193.000 stanovnika. I sama Crvena armija je pretrpila značajne gubitke u osvajanju i Pomeranije i Pruske. Dakle, 53.000 vojnika je ubijeno, 1000 tenkova i 1100 aviona je izgubljeno. I oni su zapravo bili, gubici su veći, 3 put bili veći od gubitaka operacije Visla-Odra. I dakle, sada je sjeverni bok je osiguran. Međutim, ostalo je područje Šleske, koje je također trebalo osigurati. A
Adolf Hitler zapovjedio je da se gradovi na istoku Njemačke pretvore u tvrđave koje treba braniti pod svaku cijenu. Zapovjednik jedne od njih, one u Schneidermühlu, danas je to Pila u zapadnoj Poljskoj, dao je streljati njemačke vojnike koji su se povlačili i onda je mrtvacima oko vrata objesio natpis na kojemu je pisalo: "Ovo se događa svim kukavicama." Martin Bormann, šef kancelarije nacističke stranke, zapisao je da su gorka iskustva na istoku pokazala da više ne postoji potpuno pouzdanje u odlučnost trupa na ratištu. Jan Kershaw u knjizi Kraj, prkos i uništenje Hitlerove Njemačke, donosi Bormanovu procjenu da je u veljači 1945. oko 600.000 njemačkih vojnika izbjegavalo službu na ratištu. U Prvom svjetskom ratu samo je 18 njemačkih vojnika osuđeno za dezertiranje. U Drugom svjetskom ratu ta se brojka povećala na oko 35.000. Oko 15.000 njemačkih vojnika osuđeno je zbog dezertiranja na smrt. Jan Kershaw piše: "Osim dezertiranja, sve ono što se smatralo podrivanjem ratnog napora izazvalo bi brzu i okrutnu odmazdu. Razlika u strogosti, kako kada je u pitanju kažnjavanja u njemačkoj vojsci u Prvom svjetskom ratu, tako i kod saveznika u Drugom svjetskom ratu, zapanjujuća je. Za niz navodnih ozbiljnih prijestupa u Prvom svjetskom ratu ukupno je 150 njemačkih vojnika osuđeno na smrt. 48 ih je zaista pogubljeno. Njemački vojni sudovi tijekom Drugog svjetskog rata izrekli su oko 30.000 smrtnih presuda. Izvedeno ih je 20.000. Tijekom Drugog svjetskog rata Britanci su pogubili 40 svojih vojnika, Francuzi 103, Amerikanci 146. Propagandisti nacističke Njemačke pokušavali su parolama ojačati borbeni žar. Kada je Heinrich Himmler imenovan zapovjednikom grupe Armija Visla, zapovjednicima divizija poslao je poruku koja je glasila: "Jaka srca triumfiraju nad masom i vojnom opremom." I onda naveo niz herojskih djela koje su se dogodile na frontu. Parole su se tiskale na lecima. U njima je pisalo: "Svaka kuća utvrda, svaka ulica masovna grobnica za crvene horde." Ali Crvena armija bila je nezaustavljiva. Kada je maršal Ivan Konjev, zapovjednik Prvog ukrajinskog fronta, došao u Moskvu na sastanak sa Staljinom, sovjetski vođa na karti je olovkom zaokružio područje Šleske i onda rekao samo jednu riječ: zlato. Konjevu je to bilo dosta. Počeo je planirati zauzimanje ključnog njemačkog industrijskog bazena, Šleske. Krajem 3. tjedna siječnja to je zauzimanje i počelo. Anthony Beaver u knjizi Pad Berlina piše: "Staljinovo zlato osigurano je u sljedeća dva dana. Bila je to katastrofa za Njemačku, baš kao što je na to upozorio Guderian. Ubitak rudnika, čeličana i tvornica bio je vjerojatno teži udarac za njemačku proizvodnju od svih savezničkih bombardiranja Rurske oblasti u protekle dvije godine. Možda je najiznenađujući dio te operacije činjenica da je njemačko povlačenje odobrio Hitlerov stožer. Hitler je otpustio generala Harpea i zamijenio ga sa svojim omiljenim zapovjednikom generalom Schirnerom, uvjerenim nacistom čiji je moto bio snaga kroz strah. Schirner je bio zadovoljan samo kada su se njegovi vojnici više bojali njegove kazne nego neprijatelja." Dakle, područje Šleske je bila regija koja je zapravo imala izuzetno veliko ekonomsko značenje zbog bogatstva ugljenom, razvijena je metalurška teška industrija, a bila je prednost u tome što je bila velika udaljenost od baza savezničkih bombardera u Velikoj Britaniji i Italiji i zato područje Šleske zapravo nije bilo toliko razoreno kao ostatak Njemačke, posebno Rajnska oblast. I Stalin je itekako bio svjestan ekonomskog potencijala Šleske i zato je zapovijeda maršalu Konjevoj snagama Prve ukrajinske fronte da svakako opkole Šlesku i zauzmu industrijska postrojenja u što je moguće manja razaranja. I dakle, prva faza zauzimanja Šleske to je bila operacija Sandomireć Šleska. 3. veljače napada Prvi ukrajinski front i vrlo brzo na rijeci Odri pravi mostobrane sjeverno-južno od Breslava i Konjev vrlo brzo napreduje. Do sredine ožujka došlo je nekoliko uzastopnih napadnih operacija kojima je zapravo Šleska stavljena bez većih problema pod sovjetsku kontrolu. Međutim, nemojmo zaboraviti, dakle, nije tu samo i Šleska, nego i Budimpešta i Berlin. I to je ono šire značenje, taj širi kontekst berlinske operacije. Za Staljine zauzimanje prvo Budimpešte bilo bitno da se osiguraju sve ove stečevine, dakle osvajanje Rumunjske, Bugarske, Mađarske, a zatim da se dođe što je moguće prije do Beča i Austrije, jer tadašnjim pregovorima o posljeratnom uređenju Europe niti jednom riječi nije bio spomenut status Austrije.
O tome se tek trebalo pregovarati, stoga jednostavno Stalin htio zauzimanjem Beča i velikog dijela Austrije dobiti što bolji položaj u pregovorima s zapadnim saveznicima. Međutim, također trebalo se ispriječiti mogućnost organiziranja odsudne njemačke obrane u Alpima, što su i zapadne sile i Stalin ozbiljno računali, ta se mogućnost srećom na kraju nije ostvarila, ali postojale su nacističke pripreme, i jer je to područje izuzetno pogodno za dugotrajnu obranu, i naravno sve to bi osiguralo bok sovjetskih snaga koje će napredovati prema Berlinu. Ukratko rečeno, budimpeštska strateška ofenziva je bila usmjerena na zauzimanje ne samo Budimpešte, već i zapadne Mađarske. Trajala je od 29. listopada 1944. pa sve čak do 13. veljače 1945. godine. Stalin je još prije sastanka na Jalti htio demonstrirati moć Crvene armije za uzimanje tog važnog područja, tako da ima još dodatni argument kad budu vođeni pregovori o podjeli Europe. Međutim, ta operacija zaslužuje zasebnu priču. Njemačka obrana je bila ovdje jako snažna. Hitler je povukao i dio snaga koje zapravo treba ostaviti gore za obranu Berlina. I stoga je tek Budimpešta zauzeta tek 13. veljače 1945. godine. I sada je trebalo što je moguće prije doći do Beča, koji prema prvobitnim planovima treba biti već zauzet u prosincu 1944. godine. Ali to je sve bilo odloženo. ...27. siječnja 1945. godine jedinice Crvene armije u svom prodoru prema Berlinu ušle su u Auschwitz. Do tada su naišli na teške zločine, ali kompleks logora Auschwitz bio je nešto do tada neviđeno. Riječ je zapravo bila o kompleksu u kojem su bile tri vrste logora. Logor za ratne zarobljenike, logor za robovsku radnu snagu, te logor za istrebljenje. Broj mrtvih u Auschwitzu nije točno određen, ali brojka nije manja od 1.100.000 ljudi. 90% ubijeni su Židovi, sljedeća skupina po žrtvama su Poljaci. Kada je Crvena armija oslobodila Auschwitz, u njemu je zatekla samo oko 7.000 zatočenika. Ostale su zatočenike SS stražari na čelu sa zapovjednikom Auschwitza Richardom Beerom natjerali na marš prema Njemačkoj. Prije toga nastojali su uništiti dokaze o postojanju logora za uništenje. Jan Kršel piše. Počevši od 17. siječnja, nekih 56.000 zatočenika koji su nalikovali na kolone Leševa počelo je marš u velikom strahu i potpunom jadu. Jedva odjeveni i bez hrane probijali su se kroz veliki snijeg i oštru hladnoću. Neki su bili prisiljeni gurati tačke s imovinom stražara. Dodatnih 2200, šest dana kasnije, prevezeno je u otvorenim stočnim vagonima bez ikakve zaštite od hladnoće. Stražari jedva da su znali kuda idu, osim da je cilj logor Gross Rosen, nekih 250 km na zapad. Bilo koji od zatočenika koji nije mogao nastaviti dalje bio je ubijen. Prisjetio se godinu dana kasnije jedan od članova kolone od 3000 uglavnom Židova, koji su 18. siječnja napustili Auschwitz-Birkenau pješice po hladnoći. Bio je to pravi festival strijeljanja. Svakih stotinu metara jedan je SS miljokaz. To je pojam koji su SS-ovci izmislili kako bi opisali tijelo ostavljeno pored puta s metkom u glavi. Prisjetio se drugi preživjeli, koji je preživio 16 dana jedva zamislivog užasa prije nego što je stigao u Gross Rosen. Prve strašne noći marša on je bio prisiljen stajati 8 sati s drugim zatočenicima na velikoj hladnoći u dvorištu tvornice koja je pripadala jednom od pomoćnih logora Auschwitza. Bez hrane, vode, nije im čak dopušteno da se pomaknu kako bi se olakšali. Do jutra, kada su krenuli, 70 je zatočenika bilo mrtvo. Taj marš nije preživjelo oko 15.000 zatočenika Auschwitza. Pored dokaza o konačnom uništenju Židova i nasilju nad drugim narodima okupirane Europe, koji su radili kao robovska radna snaga u nacističkoj Njemačkoj, Crvena armija naišla je na crvene armejce koji su preživjeli njemačke logore za ratne zarobljenike. Njemački odnos prema sovjetskim ratnim zarobljenicima učinio je da bitke na istoku budu još ogorčenije. Stavka 17. veljače izdaje zapovjedi za dalje napredovanje sovjetskih snaga nakon zauzimanja zapadne Mađarske. Budimpešta je konačno očišćena 21. veljače, te je sada pokrenuta operacija prema Beču, zauzimanje Beča počinje 15. ožujka i treba biti završena za 20 dana.
Međutim, Njemci su u obrani zauzeli mostobran na rijeci Hron sjeverozapadno od Budimpešte, a i zatim kratkotrajna ona protuofenziva buđenje proljeća, 6. pancer armija je jednostavno kratkotrajno napredovala između jezera Balaton i Budimpešte. Naravno, Sovjeti će odbiti taj napad jer njemačke snage više nisu imale ni materijalne ni brojčane nadmoći. I 16. ožujka sovjetski napad započinje, znači ovaj pokušaj protunapada 6. SS pancer armije nije dao rezultata. Već se našao u okruženju i 5. travnja konačno započinje taj završni udar na Beč i 13. travnja Beč je zauzet, ali ipak zajedno sa ovim operacijama na sjeveru zauzimanje Budimpešte i Beča dovelo je do odlaganja zauzimanja Berlina. Prema tome, to su bili strateški razlozi kontrole istočne Europe, a sada kada se raspravlja da li je Stalin trebao ostaviti te, posebno na sjeveru, te snage da bi se same morale predati kada bi zmiji bila glava odsječena, očito je da on nije htio ništa riskirati, nikakvu mogućnost da te organizirane snage pokušaju proboj prema zapadu i predaju se zapadnim saveznicima ili da se toliko odupiru da bi britanske i američke snage napredovale i iza dogovorene linije na rijeci Elbi. Prema tome, svi ti činioci su doveli do odlaganja berlinske operacije, a onda se operaciju trebalo što je moguće prije pokrenuti, jer i zapadni saveznici su imali svoje planove, a izgledalo je da se sada, baš upravo kada je konačno probijen zapadni zid, odnosno Rajna, u proljeće 45. godine, stvaraju mogućnost brzog savezničkog napredovanja i prema Berlinu i posebno prema Pragu. U travnju 1945. kada je jugoslavenska delegacija predvođena Titom, u kojoj je bio i ministar vanjskih poslova Ivan Subašić, došla u posjet Moskvi, Stalin je organizirao posebnu večeru za Tita i njegove najbliže suradnike. Subašića na toj večeri naravno nije bilo. S Titom je tada bio i Đilas. U razgovorima sa Stalinom on je zabilježio ove Stalinove riječi. Stalin je izložio i svoje gledanje na bitno svojstvo rata koji se vodi. U ovom ratu nije kao u prošlom, nego tko zauzme teritorij, nameće i svoj socijalni sistem. Svak nameće svoj sistem tamo gdje dospije njegova vojska. Drugačije ne može biti. Do proljeća 1945. Crvena armija pod kontrolom imala većinu glavnih gradova istočne Europe. U travnju je zauzela Beč. Ključni cilj u tom napredovanju bio je Berlin. Možda bi prije toga mogli par riječi reći o savezničkom planiranju napada na Berlin, jer je tu nastala jedna kontroverza koja ni do dan danas nije riješena zbog Eisenhowerove odluke. Dakle, o čemu se radilo? Već početkom 45. godine vidjelo je da između zapadnih saveznika i Stalina itekako rastu napetosti po pitanju poslijeratnog odnosa Sovjetskog saveza zapadnih sila i podjela interesnih sfera u Europi. I zbog toga je i na strani zapadnih saveznika započelo planiranje mogućeg zauzimanja Berlina. Već početkom 1944. godine general Dwight Eisenhower, vrhovni zapovjednik savezničkih ekspedicijskih snaga u Europi, jasno je označio osvajanje Berlina kao strateški cilj i SAD-a i Velike Britanije. I to je jasno rekao u pismu Feldmaršalu Bernardu Montgomeryu, kad je rekao sljedeće: u mom umu nema nikakve sumnje da moramo koncentrirati svu našu energiju i resurse za brzi prodor prema Berlinu. Ali što se sad dogodilo? Prvo, to je bilo ono brzo napredovanje snaga Crvene armije u ljeto i jesen 44. godine, a američko-britansko napredovanje u Francuskoj je zapravo kratkotrajno zaustavljeno za vrijeme bitke za Izbočin, dakle ardenska njemačka ofenziva u prosincu 44. godine, što je dovelo do toga da savezničke snage nisu prešle u Rajnu. Tek u ožujku 45. godine prve američke i britanske postrojbe će razbiti obranu i preći Rajnu. U međuvremenu, u slučaju da dođe do brzog kolapsa nacističkog režima, zapadni saveznici su napravili plan slanja zračno-desantnih snaga u Berlin, koje bi trebale uhvatiti ključne vođe nacističkog režima i preuzeti sve moguće dokumente, a istovremeno time i pokazati Stalinu malo za što je zapad sposoban. Onda je došla konferencija Argonaut na Jalti od 4. do 11. veljače 45. godine, kada je ipak donesena odluka da Berlin bude u sovjetskoj zoni utjecaja nakon rata. I sada tu krajem ožujka 45. dolazi do te kontroverzne odluke Eisenhowera, pri čemu se on nije savjetovao sa Churchillom i Rooseveltom. On šalje izravno telegram Stalinu
kojem ga obavještava da osvajanje Berlina više nije cilj zapadnih saveznika i da će američke snage zaustaviti napredovanje na rijeci Elbi. Ovim korakom Eisenhower izazvao Churchill bijes i Churchill je sad zatražio od Roosevelta da poništi Eisenhowerovu odluku. Međutim, što se događa? Dva tjedna kasnije Roosevelt umire i Eisenhowerova odluka ostaje na snazi. Zašto je Eisenhower donio tu odluku? Zato što je smatrao, on je razmatrao opciju napredovanja prema Berlinu, ali kada je vidio procjene da bi snažni njemački otpor mogao dovesti i do 100.000 gubitaka od 100.000 vojnika, jednostavno rekao je, ok, odustajemo bez obzira na geopolitičke posljedice, jer to je napokon Berlin ostaje u sovjetskoj okupacijskoj zoni i osvajanje Berlina nije vrijedno žrtava. Zapadni saveznici početkom 1945. također su vodili teške borbe na zapadu Europe. Njemački otpor bio žestok, vrijeme loše, njemačke trupe otvorile su brane i kanale u Nizozemskoj i na Rajni kako bi se poplavio teren i tako još dodatno otežalo napredovanje zapadnih saveznika. Kod Vesela američke trupe opkolile su 9 njemačkih divizija, ali značajan dio njemačkih trupa uspio prijeći Rajnu. 2. ožujka američke trupe izbile su na Rajnu južno od Düsseldorfa. 3 dana kasnije razbijena je njemačka obrana i savezničke snage ušle su u Köln. Njemci su u povlačenju uništili veliki most Hohenzollern u središtu grada, a onda se zapadnim saveznicima osmijehnula sreća. Njemačke trupe nisu razorile most kod Remagena između Kölna i Bona i 7. ožujka preko njega su američke trupe prešle preko Rajne i stvorile prvi mostobran na istočnoj obali te rijeke. Do kraja ožujka zauzeto je područje Sara koje je davalo 10% njemačkog čelika i ugljena. Američke trupe kod Oppenheima južno od Mainza forsirale su Rajnu i tako stvorile drugi mostobran na toj rijeci. Na sjeveru savezničke trupe pod zapovjedništvom britanskog feldmaršala Bernarda Montgomerya prešle su donju Rajnu kod Vesela i stvorile treći mostobran na toj rijeci. Tako su stvoreni preduvjeti za napad na Ruhr, ključno industrijsko područje Njemačke. U bitkama na Rajni njemačka vojska imala je velike gubitke. Poginulo je oko 60.000 njemačkih vojnika. Zarobljeno ih je 293.000. Nakon što je prešao Rajnu, tu se sad vidjelo da je njemački otpor zapravo dosta slab i dolaze sad 13. travnja do rijeke Elbe, 195 km od Berlina i zaustavljaju napredovanje. Ipak, saveznici su dali jedan doprinos bici za Berlin. Naime, tokom 45. godine britanske i američke zračne snage izvele su niz dnevnih i noćnih bombarderskih napada na Berlin. A posebno je britanski RAF prije samog sovjetskog napada 36 noći uzastopno izvodio napade koristeći lake bombardere de Havilland Mosquito. I zapravo zadnji napad je izveden u noći 20. na 1. travnja, neposredno prije ulaska sovjetskih snaga u samo uži dio Berlina. I to je naravno sada, konačno su ispunjeni svi ovi uvjeti i sovjetske snage su riješile ipak i logističke probleme. Tu je trebalo izgraditi cijeli niz razrušenih mostova preko rijeke Visle, popraviti dakle cestovne i željezničke komunikacije, a još uvijek dok se te pripreme radile, neka komunikacijska središta, dakle Poznan, Glogau, Breslau i Pila su držale još uvijek njemačke snage. I napokon, početkom veljače, to je ono nepredvidivo vrijeme, kratkotrajno zatopljenje koje je dovelo do kratkotrajne rasputice koje su ceste pretvorile doslovno zemljište u kaljuže. I uz to, to je čak iskoristila njemačka Luftwaffe koja je iz baza u središnjoj Njemačkoj sustavno napadala svaki sovjetski prijelaz preko rijeke Odra. I čini se da i Sovjeti baš nisu imali najpreciznije podatke o rasporedu njemačkih snaga. I sam Žukov je Staljinu istakao ovaj problem. A da je stavka imala ograničen izvor informacije, pokazuje se i to da na konferenciji u Jalti sovjetska strana zatražila od zapada ključne podatke o lokacijama nacističkih postrojbi, dakle položajima nacističkih postrojbi. I tek krajem veljače će dobiti te podatke, obavještene podatke, jer očito se radilo o podacima dobivenim operacijom Ultra, koje je zapad i dalje tajio od svojih istočnih saveznika. Međutim, sad poboljšanje napredovanja zapadnih saveznika kad su prešli Rajnu je dovelo do toga da će se sad ubrzati pripreme za operaciju. I sad, da li se njemačke snage su se spremile u obranu Berlina, to je sad bilo ključno pitanje.
Tempo prodora Crvene armije bio neumoljiv. Anthony Beaver u povijesti bitke za Berlin piše da su sovjetski tenkisti znali zaspati od umora za upravljačem tenka. Ali udarni sovjetski tenkovi, novi verzije T-34 i još težak tenka nazvanog Stalin po sovjetskom vođi, mogli su izdržati udar u nešto. Na glavi su sovjetski tenkisti nosili postavljenu crnu kapu koja ih je štitila od udara u metalnu unutrašnjost tenka. Žestina udara i njegova neumoljivost imala je za cilj stalno držanje Wehrmachta i SS-a u stanju potjere. Anthony Beaver piše. Sovjetske jedinice ponekad su napredovale i do 100 km na dan. Njemački general, tvrdio je pukovnik Crvene armije Gusakovski, nakon što provjeri neprijateljski položaj na karti, skinuo bi hlače i mirno otišao u krevet. Mi bismo udarili tog generala u ponoć. Čak i ako se dopusti određen stupanj hvalisavog preuveličavanja, ne može biti sumnja da je zamah sovjetskog napredovanja unio nered u njemački sustav zapovijedanja. Izvještaji o neprijateljskim položajima od prošle noći proslijeđeni kroz lanac zapovijedanja dosegnuli bi stožer grupe armija u 8 ujutro. Onda bi vrhovno zapovjedništvo vojske za konferenciju s Hitlerom u podne pripremilo sažetak i kartu sa situacijom. Konferencija je mogla potrajati. Freytag von Loringhoven, Guderianov vojni pomoćnik, prisjetio se jedne koja je trajala 7 sati. Tako bi zapovjedi dane na temelju Hitlerovih naputaka došle do jedinice na bojištu 24 sata nakon njihovih izvještaja o situaciji. U 14 sati 13. travnja sovjetsko zapovjedništvo objavilo je da u Beču više nema njemačkih trupa koje se bore. 2 dana kasnije, nakon dodatnog prodora, Crvena armija uspostavila je bojišnicu od rijeke Morave, lijeve pritoke Dunava, do istočno od Maribora. Zauzevši taj prostor tromeđe Mađarske, Austrije i Jugoslavije, Crvena armija odsjekla je velike njemačke snage u Jugoslaviji i na sjeveru Italije. Napredovanje zapadno od Beča omogućilo je Crvenoj armiji pripremu za napad na Prag. Hitler je očekivao napad na taj grad, ali je izjavio da mu njegova intuicija kaže da Berlin neće biti napadnut. Brzo će se pokazati da je u krivu, govori dr. Robert Barić s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Prvo pogledajmo sustav obrane Berlina. U biti, tek početkom 45. godine će se započeti sa radom na organizaciji sustavne obrane Berlina, kada je bilo vidljivo da se sovjetsko napredovanje na istoku neće moći zaustaviti. I sada je oko Berlina organizirano to obrambeno područje Berlin pod zapovjedništvom generala pukovnika Helmuta Reimana. O čemu se radilo? Bez obzira na sve, nije stvoren jedan kohezivni sveobuhvatni plan obrane Berlina. Napravljen je niz improvizacija, napravljen pod vremenskim pritiskom sovjetskog napredovanja, konfuzije odlučivanju i nedostatku ljudskih i materijalnih sredstava. Iako je Hitler tražio da se svi gradovi uključujući Berlin naprave u neprobojne utvrde, za to nije bilo vremena. To ne znači da obrana nije na pojedinim dijelovima uspješna. To je na visoravni silo. Ispred Berlina je napravljeno izuzetno uspješna obrana, kao što će se vidjeti. Dakle, 3 pojasa obrane koji će itekako zaustaviti Žukovljeve snage kad počne napad. Međutim, što se samog Berlina tiče, tu nije bilo vremena za dobru obranu. Ironično je zapravo da su 3 fortifikacije napravljene u Berlinu za protuzračnu obranu bile itekako uspješne u odbijanju sovjetskih napada, a to su bile takozvane flak kule, flakturm, i u Berlinu, u Beču i u još nekim ključnim gradovima napravili nekoliko takvih fortifikacija. To je bila, dakle, ogromne betonske građevine napravljene od armiranog ojačanog betona sa debljinom zidova od čak 2,5 metra, gdje su bili smješteni topovi za protuzračnu obranu. One su napravljene 1941. godine, su se počele raditi. U Berlinu su sve 3 te utvrde bile takozvana prva generacija tih flak kula. Dakle, tu je postojalo 4 dvocijena 128 mm topa, te 12 četverocijene 20 mm protuzračnih topova. Da, to je bilo namijenjeno za djelovanje protiv bombardera, ali su se ovi 120 mm topovi pokazali izuzetno dobri u likvidiranju sovjetskog oklopa. A mali 20-milimetarski topovi su jednostavno zaustavljali sovjetsko pješaštvo i te kule zapravo niste ih mogli uništiti. Haubice od 203 mm direktni pogodak nije uradio praktično ništa. Tri su golema flak tornja bila u Berlinu, u Tiergartenu, Zološkom vrtu, Humboldthainu i Friedrichshainu. Ta 3 tornja, osim što će postati točke obrane, bit će i velika skloništa za civile.
Osim flak tornjeva, najveće sklonište postaće bunker Anhalter-Bahnhof kod glavne željezničke postaje. On je bio 3 kata visok iznad zemlje i 2 kata ispod zemlje, sa armirano betonskim zidovima debelim i do 4,5 metra. Svi su se ti civili tamo sklonili, jer 16. travnja u 5 sati ujutro Crvena armija krenula je u napad na Berlin. Napad su objavile 3 crvene signalne rakete ispaljene u zrak. O tome sljedećeg četvrtka. Slušali ste emisiju Povijest četvrtkom. Tek čitao Jano Šrömer. Emisiju snimio Miroslav Šeb. Uredio i vodio Dario Špelić. Hrvatski radio 2023. godina.